drugo kolo prvenstva I odmah susjedni derbi Novo Vrijeme ugostilo je u gradskom sportskom centru momčad Vrgorca. Za domaćina su krenula poznata imena hrvatskog futsala na vratima Bašković, a potom su tu još I Lima, Jelavić, Sesar I Barbarić. S druge strane, Vrgorac je rasterećen došao na ovaj dvoboj sa Poračaninom na vratima te četvorkom Kozarić, Gašpar, Bošković I Martinac. Domaćin je od starta pokazao inicijativu. Barbarića upisujemo u prvoj prilici na susretu nakon što je lijepo prošao između Martinca I Gašpara. A odmah u idućem napadu vidimo izgoditak nakon kojeg su tribine proključale. Jelavić izvrsno za Sesara, a ovaj u okretu vara Gomana I trese mrežu za 1-0. Vrgorac je prvi ozbiljan pokušaj imao preko Kirevskog, no nije to bila ozbiljna prijetnja za Baškovića. Novu šansu za Novo Vrijeme pišemo jednom od najboljih futsal igrača. Toni Jelavić pokušao je lijevom nogom iznenaditi Poračanina, no spomenuti Goman odlično brani. A kada ne može Jelavić, zasigurno može Sesar. Domaćin je ukrao loptu na svojoj polovici, povukao preko Lime, koji dodaje za Sesara, a on neobranjivo pogađa za povećanje vodstva. Slavlje nije dugo trajalo, uslijedio je povratak u utakmicu gostiju Sesar, ali ne Marin nego Josip, potegnuo je po desnoj strani I pronašao Martinca za 2-1. To kao da je dalo dodatnu snagu gostima koji ubacuju u brzinu više I povezuju tri šanse. Josip Govorko pokušao je svoju sreću dalekometnim udacem iz prekida, obranu upisujemo Baškoviću. Još jedan Josip upisao se u listu pokušaja, Bošković je do svoje prilike stigao nakon sjajnog dalekometnog dodavanja I spuštanja lopte nakon koje je uslijedio udarac. Odličnu obranu upisali smo Boškoviću uslijed ovog udarca Grbavca koji se lako oslobodio da Silve. Drugo poluvrijeme bolje otvaraju igrači Vrgorca, Josip Sesar još jednom se našao u prilici nakon izbacivanja u lijevu stranu, no I ovog puta vratari briljeraju obranama. Novo Vrijeme konsolidirao je svoje redove, Marin Sesar dodaju prostor za Jelavića, a ove šalje loptu koja prolazi tik u stativu. No, novo veliko Slavlje u dvorani stiglo je nakon pola sata igre, Marin Sesar rolicom tjera svog igrača u prazni puca, Poračanin brani, a nakon odbijanca da Silva pogađa za treći pogodak Novog Vremena na susretu. Uslijedila je nova prilika Vrgorca, tribina se dignula na noge u ovoj situaciji I tražila penal nakon što je goma Novog Vremena srušio pivota. Jakša Herceg potom je izvrsno reagirao pred kraj susreta nakon udarca iz blizine. Do kraja utakmice još je pokušao I Josip Sesar, no mreže se više nisu tresle I ostalo je konačnih 3-1 za Novo Vrijeme. Novo Vrijeme se ovom pobjedom priključivo Skveru I Dinamu, koji su jedini 100%-ni u dosadašnjem dijelu prvenstva, a hoće li tako ostati, nakon iduće kola vidjet ćemo u susretu protiv uspinjeće Gimke. S druge strane, Vrgorac još uvijek čeka na svoju prvu pobjedu, a priliku za to imat će protiv Crnice. Pred makarsko publiko nekad kao igrač danas kao trener upisana su 3 boda u velikom derbiju. Vaš komentar? Pa nema ništa lipše premijera pred domaćom publikom protiv Vrgorca. Derbi ovdje najžešći. Momcima kapa do poda. Primili smo 1 gol u 40 minuta. Sve su poštivali što smo se dogovorili. Nema samo riječi hvale. Dobro, što možemo očekivati kontra Uspinjače, to je za 2 tjedna, ali... Imamo 2 tjedna da se pripremimo, da nam se možda vrate ovi ozlijeđeni igrači I mislim da će... Da ćemo pokazivati lice kao smo pokazivali do sad, to je pobjednički mentalitet I nebo je granica. Iako rezultat sugerira, ajmo reći, visoku pobjedu, nije tako bilo, Vrgorac imao svoje šanse. Evo, komentar. Pa evo 3-1, jedna prava utakmica borbena, kao se moglo očekivati, kako uvijek između ova 2 protivnika. Mislim da smo odigrali dobru utakmicu usporedbi sa prvim kolom protiv Uspinjača, bio je Vrgorac dobar danas stvarno. Ali ipak Makarska je prekvalitetna ekipa da ne iskoristi šanse koje stvoriš pogotovo na gostujućem terenu. Stvorili smo dovoljan broj šanse, nismo ih iskoristili, jeftino primili 2 gola I kad se to sve zbroji protiv protivnika koji je stvarno dobar, ima ekstra kvalitetne igrače I iskustva, ne može se tražiti više od časnog poraza. Nakon remija I poraza očekuje vas idućom kolu, ne znam ko, ali kakve su najave? Pa eto tako, malo se taj poremetio, taj prvi remisa u Uspinjači, nismo bili pravi, prva utakmica, malo nervoze, ali evo danas smo već pokazali smo na dobrom putu, stvarno smo odigrali dobru utakmicu, sljedeći kolo doma Crnica, čak neki imperativ pobjede se tu nameće, mi da ćemo biti, imamo 2 tjedna za pripremi se, da ćemo biti pravi I pokušati do prve pobjede.